Pročitat ću pjesmu iz zbirke Charlesa Resnicoffa. Zbirka se zove Holokaust. A pjesma Geta, jedan dio iz ciklusa. Isprva su u Varšavi bila dva geta. Jedan manji i jedan veći, povezani mostom. Poljaci su morali prelaziti ispod mosta, a Židovi preko njega. U blizini su njemački stražari pazili da se Židovi ne miješaju s Poljacima. Zbog njemačkih stražara, svaki Židov koji nije skinuo šešir u znak poštovanja, dok bi prelazio most, bio bi ustrijeljen. Tako su mnogi skončali, a mnogi su ustrijeljeni bez ikakvog razloga. Starac je nosio komade drveta za potpalu iz kuće koja je bila porušena. Nije postojala zapovjed koja bi to zabranjivala, a i bilo je hladno. SS-ovski zapovjednik ga je spazio i upitao odakle je uzeo drvo. A starac je odgovorio da je iz kuće koja je porušena. Zapovjednik je svejedno potegao pištolj, prislonio ga u starčev vrat i ustrijelio ga. Jednog su jutra njemački vojnici i njihovi časnici upali u kuće u četvrti u kojoj su bili okupljeni Židovi. Vikali su da svi muškarci moraju izaći vani, a Nijemci su odnijeli sve iz kuhinja i ormara. Među muškarcima nalazio se i starac u ruhu sa šeširom, pobožne židovske sekte Hasida. Nijemci su mu dali da u rukama drži kokoš i zapovjedili mu da pleše i pjeva. Zatim se trebao pretvarati da davi njemačkog vojnika i to su fotografirali. Židovi u getu bili su nabrekli od gladi ili strahovito mršavi, 6 do 8 u sobi, bez grijanja. Obitelji su umirale tijekom noći, a kada bi ujutro došli susjedi, možda i danima kasnije, našli su ih preminuli od smrzavanja ili gladi. Leševi su ležali na praznim ulicama, glodali su ih štakori, a vrane su se sjatile kako bi im kljucale tijela.